Minecraft Top. Ako želite još nešto videa, odite na YouTube, upišite Šunkić Games Studio i možda nađete još videa. Ali sada krenimo. Joj, kako sam jedno ovo čekao, ljudi. Možda nađemo Vulju. Ajmo pokušat naći Vulju. Mislim da zna gdje. Mislim da zna gdje. Sam. Ovo je Matija. Što kako se zove? Nismo admini, nažalost. Vulja nas je izbacio zato što mu je neko ko ukrao ovdje je Worldlock, pa je mislio da smo mi, pa nas je izbacio. A šta ćete, život je takav. Ništa. Joj, moram brzo to sve. Sad Matija i malo čavrljamo. Ups. Možda nađem Vulju, ljudi. Nema. Čim ne budem više zaražen. Možda ovo pomogne, ljudi, ako se ubim. Jej, pomoglo je, jej! Niš, idem ja na neki drugi svijet. Što kažete? Nema ovdje. Vidite kako sam ja blizu. Sad ću ja da skočim tamo preko i... Blizu.
sad ćemo malo. Ovo se zove čudo, ljudi. Malo. I sad ćemo da malo odspavamo i tako ćemo dobiti više života i moći ćemo možda preskočiti preki. Dobiti ovo. Biti to je od našeg prijatelja svijet. Zove se, taj naš prijatelj se zove Koki Roki. Evo. Kaj? Ako želite osvojiti neke nagrade, znam dobar svijet. Sad ćete da vidite. Evo ga, to vam je taj svijet. Ako želite osvojiti neke nagrade. Ima jedan zove se Dario 69. Ima svijet koji se zove Grašan. Pa možete posjetiti taj svijet ako želite. A ovo ponekad smo znali točno. Vidjet će se ovo čitati. Evo ga nas, ljudi. I ovdje su bili prije blokovi. Ako pogodite ovdje lozinku, ali više ih ne znam. Ovo su isto neke fora igre. Naprimjer ovo. Koju sam skoro jedan put riješila, prošla sam ovo, ali sam onda došla do lave koja me... Sad evo ga opet, vidite, opet. Kaj ćete? Inače, tu nema nagrada, od kad? Evo ga, ovo je za ovo, ako prođete. Idemo probati. Vidite. Ima i ovo. Što morate preplivati, a plivate s onim s kojim skačete. Te ovdje tak plivate. Isto je teško. I ako se ne varam... Kad se tu može dolje? Evo ga, tu je vrlog. Ako prođete ovo što mi se čini da je nemoguće, ajmo probati. Evo ga, ovo biste tehniku trebali imati. Ljudi, poželite mi sreću. To je nemoguće zbog ovog gore. Inače, s tim ako se to zatvori možete se i ubiti. Bolje ne umojte se zezati s time zato što vidite. I mrtav sam. Nemojte se s time zezati, to je opasno. To je za profesionalce poput mene. Idemo da idemo na... daj, tu ima nekih fora.